ne uspiješ doći u situaciju da formiraš vlast, rezultat na tim izborima ne možeš smatrati uspjehom. Jer se do promjene koje je Hrvatskoj nasušno potrebna, prijeko potrebna, nije došlo, mislim da mi ipak možemo biti relativno zadovoljni rezultatima koje smo postigli i na parlamentarnim izborima i na europarlamentarnim izborima. Pokazali smo da je stranka jaka, da je stranka živa i da oni koji su nas godinama pokušavali pokopati, iako svi znamo da će kandidatura biti i ranije, neke su već tu, ali ono što je bitno, za razliku od nekih drugih, naši su izbori potpuno transparentni. Ne skrivamo kandidate, njihove životopise kao zmija noge, niti imamo situaciju da ako se neko drzne protukandidirati bilo kome drugome, odmah dobije po glavi kao što je to slučaj u HDZ-u. Zato će danas glavni odbor, nakon rasprave, utvrditi pravila i donijeti odluke o raspisivanju izbora, kako bi nakon njih bili još jači i spremniji za izazove koji su pred nama. U demokratskoj proceduri, kako uvijek na našim tijelima imamo, vjerujem i podržati Zorana da još jednom postane predsjednik Republike Hrvatske i bude brana svemu onome lošem što se u našoj zemlji događa. Osiguranju i kako će se osigurati da mirovine rastu brže. To se naravno nije dogodilo. I naši će umirovljenici već na ovom usklađenju izgubiti 3 postotna poena koja su trebala dobiti. Ova vlada je niti dan nakon što je formirana počela u stvari onako kako je radila i prije toga. Obećanja su jedno, a njihovo izvršenje nakon izbora je drugo. Da izaberemo kao stranka predsjednicu predsjednika, članice ili članove predsjedništva, glavnog odbora, bit ćemo jaki i brinut ćemo se o onome što je za građane ove zemlje najvažnije. A to je, s jedne strane, pravda, socijalna pravda, kako bi ljudi mogli živjeti od svojeg rada, dostojanstveno živjeti od svojeg rada ili svojeg minulog rada. I drugo, društvena pravednost, a to je da imamo zemlju u kojoj nas vladajuće strukture ne krade. Naša je zadaća jasna, naša je misija čista i koga god izaberemo na našim unutarstranačkim izborima, ja sam uvjeren da će nas voditi u novu pobjedu. Ja se kandidirati na tim izborima neću, a svima vama s kojima sam proveo i radio protekle 4 prekrasne godine, ovim se putem zahvaljujem. I idemo u nove uspjehe za našu stranku. Hvala vam.